Ljudi, vreme za još jedan meetup, za još jedan petak na Hajpu. Danas imam mnogo dobrog gosta. Nisam očekivao da ćemo ovako brzo da se dogovorimo za emisiju, s obzirom da je prije samo par dana postao otac i došao u emisiju sa Slavlja. Damir Džumhur, moj gost, dobro mi došao. Bolje te našao, ja. Ti si zapravo prvi tata ikada koji je gostao u ovoj emisiji. Evo, drago mi je da sam otvorio sezonu tih gostovanja očeva. Molimo od sve celebritije da nastave Damirovim stopama i da dolazite što više. Kako si? Dobro, odlično, odlično. Stvarno, zadnjih nekoliko dana to je definitivno najljepši period u mom životu. Tako da, jednostavno nemam riječi i stvarno, svaki dan se osjećam zapravo sve bolje i bolje. Koliko će te sada roditeljstvo poremetiti u igranju profesionalno tenisa? Pa iskreno mislim... S obzirom da si imao i uspone i padove u zadnje vrijeme. Tako, više padova nego uspona u zadnje vrijeme, ali i to želim da okrenem u svoj korist. Mislim da u stvari to roditeljstvo uopšte neće previše da mi škodi. Naprotiv, mislim da će da pozitivno utječe na mene. I da će nekako da mi pomogne, da mi da neku dodatnu energiju, dodatnu motivaciju u narednom periodu, u nastavku moje karijere. Tako da iskreno mislim da će naredna godina biti još bolja, puno bolja nego ova. Meni je otac pričao da kad doćeš Vuka da smiriš, da ga onda oženiš, je li to istina? Pa tako nekako. Pošto u jedno vreme kad god otvorim neki portal, Damir sa prijateljima ovdje, Damir sa prijateljima ovdje, tamo, partijaš skoro svaki dan, u svakom klubu si sa nekim, u nekom društvu. Kako s tim ide profesionalni sport? Evo, bilo je nekih perioda naravno kada sam, da kažem, taj profesionalni život ne zapostavio, ali jednostavno nisam bio 100% profesionalac, koliko bi... Više playboy nego teniser. Ne, ne volim to da čujem, ali da sam izlazio, da sam se družio, jesam, ali to je Damir Džumhur od prije neke godine i pol, dvije. Damir danas se definitivno promijenio i sada već ako bi slučajno izašao, ne znam, dak do jedan, dak bih izašao. Je li to zbog pritiska i odricanja se dogodi tako u čovjeku zbog svega što ste prošli kroz detinjstvo da bi postali profesionalni teniseri? Pričao sam malo i sa Novakom. On kaže da on skoro i da nema puno prijatelja, da nije išao ljudima na rođendan, da nije išao na ekskurzije zbog turnira, ali to stvarno tako? Jeste, to je tako, mislim. Ja sam išao na tu malu ekskurziju u osnovnoj školi, ono najbitniju nekako da kažem, u srednjoj školi nisam išao zbog turnira. Sa učenicima iz razreda, sa mojim prijateljima nisam mogao da se družim kao što su ostali družili, jer poslije škole bi svi otišli negdje na piće, otišli bi negdje zajedno. Ja bih otišao na trening, pa kuća, pa sutra ponovo bi vidio školu, tako da je to sve nekako drugačije bilo za nas koji smo nekako išli tim profesionalnim putem. I sigurno da sva ta odricanja, sav taj rad i trud koji smo uložili, nekako morali smo negdje da ispoljimo na neki drugi način, morali smo nekako... Nekada, vjerujte mi, u karijeri kada koliko god da ide dobro, nekim možda stvarima niste u potpunosti zadovoljni, pa onda na neki drugi način ispoljite, izađete napolje. Tako da taj profesionalni sport, naravno, puno ima mentalne uloge, puno se mentalno nekada gubite. Kažem, ima uvijek uspona i padova. Koji je tvoj najteži trenutak kad si ti shvatio negdje si izgubio mentalno? Pa ja sam iskreno, meni je nekako sve, hajde da kažem, sa koronom krenulo dosta nizbrdo, previše bilo negativnih stvari, previše negativnih stvari se oko mene dešavalo i jednostavno sa početkom korone, prekid teniske sezone, pa onda je nastavak koji nije donio nešto mnogo pozitivnih stvari. I onda taman kad se dobro pripremim za ovu godinu, očekujem da krenem ka gore, da se vratim u prvi sto. Već sam odlazak u Australiju nekako na početku godine, nakon što sam prošao kvalifikaciju, na početku godine mi nekako da kažem pokosi i kaže pa možda ćeš morat malo da pričekaš. Tamo sam bio u karantinu 15 dana, 20 dana nisam uopšte dotakao reket prije prvog Grand Slam meča. I sve nekako to utiče na tebe. Onda trener je bio pozitivan na Roland Garrosu 2020. godine. Mene su izbacili s Roland Garrosa, pa sam ja onda krajem 2020. imao koronu. Nisam igrao 5 sedmica. I onda sve te nekako negativne stvari vas odmiču od onoga što, od vašeg cilja, odmiču vas od onoga što vi zaista želite. I nekako u nekim trenucima čak imate razmišljate da li ste spremni, da li možete 100% sebe da date, a da bi bili uspješni jednostavno morate. I onda ta kolebanja nekako u sebi koja imate psihički, koja vas nekako lome, dosta to utiče na tebe, na samu psihu. Tako da sam imao stvarno ove godine tih nekako, da kažem, padova, ne samo u igri, nego jednostavno u svojoj glavi. Na dosta sam turnirao, išao, nisam bio potpuno psihički spreman za to. Nisam bio psihički spreman da se borim za svaki poen, da dajem 100, 110% od sebe onoliko koliko ja mogu i onaka kakav sam ja zapravo igrač. I na kraju samim tim rezultati nisu bili na nivou na kojem sam ja želio da budu. Reci, molim te, kako se neko psihički vraća i šta radiš da se psihički vratiš? Dođeš u top 23 na svetu, krene korona i ideš dole. Pritom mi nismo neka teniska velesila. Srbija ima Novaka i još par igrača, oni prvi na svetu, ali ako se vratimo unazad i vidite koje ste godište, 92. oni 87. Sve tu negdje blizu, znam sve što je bilo na ovim prostorima, ići na treninge, trenirati, rat, bombe, ludilo. Kako se vraćaš posle svega toga? Misliš da si došao do nekog stadijuma i onda to neki slepi miš iz Kine slomi sve za 24 sata? Pa znaš kako, uvijek nalaziš motivaciju u nečemu i to jeste cilj, da uvijek nađeš motivaciju u nečemu. Naravno, ja sam uvijek imao svoje motivacije i naravno i dan danas kada pogledam gdje sam bio, možda to može da mi bude zapravo najveća motivacija da se vratim tamo gdje sam bio, da ipak želim da pokažem i sebi i drugima da pripadam tu. I to mi je naravno najveća motivacija i uz svog sina mislim da jednostavno bolju i veću motivaciju ne mogu imati i da će to da me vuče kao gore. I zato sam stvarno onako dosta sam uvjereno mogu da kažem da će to da mi pomogne u narednoj godini. Nekako što se tiče ove godine je dosta kasno, ja ću imati još samo neka 3 turnira i to ne ATP nego Challenger turnira, gdje ću pokušati da završim sezonu što je bolje moguće, opet da uđem u 2022. godinu sa boljim rezultatima i da od Australian Opena ponovo krenem praviti rezultate na kakve sam navikao. Koji je tvoj omiljeni turnir od ovih velikih? Pa što se tiče Grand Slamova, rekao bih da je to Australian Open. Ako pitate recimo prvi 100 igrača, mislim da će 80-90% da kaže da je to Australian Open. Ne znam, jednostavno, iako je daleko, iako je na kraju svijeta što kažu, iako se stvarno putuje dugo do tamo i treba da se naviknete na vremensku razliku. Treba ti 24 sata da dođeš u potpuno drugu klimatske uslove, onda te zatvore u sobu zbog virusa, onda ne možeš da treniraš do mečeva. I na kraju svega još moraš da napraviš rezultat. Kako? Nikako. Ne, prošla godina, to je bilo prošle godine i ovako je. Znači, ja sam prošao kvalifikaciju u Dohi. Kvalifikaciju su se igrali u Dohi. 4 sedmice prije početka glavnog turnira. Prvo, to je jednostavno nebuloza, jer vi igrate Australian Open jedan turnir, a zapravo kvalifikaciju igrate u Dohi, glavni turnir se igra u Melbourneu. Prvo, znači, uslovi su potpuno različiti. I ti opet moraš leteti kad završiš to iz Dohe u Melbourne. Tako je. 4 sedmice razlike. U 4 sedmice vi 3 puta možete da ispadnete iz forme i da zapravo to što ste prošli kvalifikacije da vam ništa ne znači. U suštini kada prođete kvalifikacije, u nekom ste, u dobroj ste formi, dobili ste 3 meča, imate neko samopouzdanje. Međutim, to prošle godine nije bilo tako i mi smo imali te čarter letove. Australian Open turnir kao turnir je organizovao čarter letove iz Dubaja, Dohe, Abu Dhabija i još 2-3 mjesta Los Angelesa, ne znam, za sve igrače koji su upali u glavni turnir i oni koji su se kvalifikovali da idu sa tim charter letama. I kao popunjenost tih aviona je bila na neki 25% u slučaju da neko bude pozitivan nekom od tih letova, da što manje igrača bude u izolaciji. Međutim, plan je bio da svaki igrač koji stigne u Melbourne ima karantin 14 dana, ali taj karantin je bio otvorenog tipa, odnosno svaki od igrača je mogao da 5 sati u toku dana bude napolje, odnosno da trenira, da bude u teretani. Naravno, ne može ići po gradu, ne može šetati, ali su mogli da treniraju i da se vrate nazad u hotel. I vjerujem da 90-95% igrača nije uopšte znalo da postoji teški karantin, a to je da ukoliko neko na letu bude pozitivan, svi sa tog leta idu u taj hard quarantine, što su zvali, gdje 14 dana nemate opciju da izlazite uopšte, znači sobe, nemate opciju uopšte trenirati. Naravno, ja sam bio, na 3 leta su bile pozitivne osobe, tako da nekih 75 igrača, uključujući njihove trenere i timove, je bilo u tom teškom karantinu gdje 14-15 dana uopšte nisi imao nikakav dodir sa vanjskim svijetom, u sobi si boravio prije turnira. Nakon toga, kad smo završili ti 14-15 dana, imali smo 10-ak dana do Grand Slema. Ja sam prva 2 dana treninga već dobio takve žuljeve zbog jednostavno 14 dana kada ne držite reket, ruke postanu dosta drugačije, tako da sam dobio te žuljeve i bukvalno opet narednih 7 dana nisam mogao da treniram, tako da sam ukupno imao 2 do 3 treninga prije svog prvog meča na Grand Slamu. To je jednostavno da igrate sa juniorom od 16-17 godina, jednostavno ne možete da pobjedite zato što ne igrate tenis 20 dana je, ne znam, ravno kao da fudbal možda niste igrao godinu dana. To je jednostavno tako, tenis je sport u kojem ne možete da pravite velike pauze, mi u suštini ni nemamo velike pauze, mi na kraju sezone možemo da napravimo pauzu 7 do 10 dana i krećemo u pripreme. I to je naša sva pauza, da kažemo, u jednoj godini. Tako da uslovi prošle godine jednostavno su bili i ono najgore od svega je što sam ja i nakon te na Australije trebao stvarno dugo vremena da povratim tu fizičku snagu koju sam odradio u pripremnom periodu, tako da mi je dugo vremena trebalo da... Čekaj, ako sam te dobro shvatio, izvini što te prekidam, ti meni hoćeš da kažeš da si ti se spremao za veliki turnir cele godine, došao, igrao kvalifikacije, otišao na drugo mesto avionom i da to može da bude u tom avionu pozitivan neko ko je došao prvi put na turnir ili mu turnir nije prioritet, nego je došao da okuša sreću i da svi vi idete dole zbog njega ili on pozitivno. U avionu su mogli samo da budu igrači, treneri, neko iz njihovog tima i staff koji je radio tamo, linijski suci. I što je najgore u našem avionu, nije niko od igrača bio pozitivan, niko od trenera, nego upravo neko ko je radio kao staff, neki, ajmo reći, linijski sudija ili sudija u stolici koji je bio pozitivan. I zbog te osobe svi su 14 dana morali u karantin sa svakim danom testiranja. Iako smo nakon 4-5 dana 4-5 testova bili negativni, nismo nas puštali, tako da smo morali da ispoštujemo taj 14-dnevni karantin. Je li tenis stvarno glamurozan i divan sport kako se to nama plasira na TV-u ili postoje ljudi koji samo igraju za puko preživljavanje? Daleko od glamuroznosti. Ono što se vidi na TV-u su najveći turniri i to najveći tereni sa najboljim igračima na njima, ali daleko da je od toga. Ajmo reći da igrači koji su prvi 100 imaju dobar život, mogu da zarade i mogu da na kraju godine nakon svih troškova koji imaju, jer ne smijemo zaboraviti da tenis ima ogromne troškove. Plaćanje trenera. Jer nemamo mnogo priliku, pogotovo na ovim prostorima, da pričamo sa teniserom. Nole kad dođe bude jako kratko pa pričamo o nekim stvarima. I sa Noletom možda o tome nije realno pričati, jer čovjek koji je najbolji teniser u historiji, jednostavno, naravno, on će sve iskreno da kaže i on je taj koji se zalaže za ostale igrače sa svojom PTPA i organizacijom kojom pokušava da učini tenis boljim, odnosno da više igrača može da zarađuje veću svotu novca. Opet nekako ne možete pričati sa igračem koji je najbolji na svijetu i koji nema, ni u suštini nema dodirnih tačaka sa nekim svijetom i sa igračima koji su recimo iza 200, iza 300, da ne pričam. Evo, znam da igrači koji su 150 na kraju godine, znači među 150 najboljih na svijetu u sportu. A svijet ima 6,5 milijardi. A na kraju godine da nema te njemačke lige, italijanske lige koje se igraju u toku sezone, to su lige koje igrači igraju samo da bi zaradili dodatni novac koji se ne računaju uopšte i nemaju veze sa ATP turnirima. Da nema tih liga, da nema tih mečeva za takve igrače, teško da bi mogli da budu u plusu na kraju godine. Jer kao što sam rekao, tenis je jako skup sport. Plaćan je trenera, plaćan je kondicionalnog trenera, plaćan je fizija, koji većina ne mogu uopšte da priušte to. Možda imaju samo trenera pa putuju sa njim, pa malo ne putuju jer nemaju da ga plate za svaku sedmicu. Koliko dugo si ti bio u minusu dok si došao u situaciju da igraš ozbiljan tenis? Ja sam, mogu da kažem, nekako brzo iz juniorskog. Imao sam prilično brzu tranziciju iz juniorskog u seniorski tenis. Ti si bio jedan od najperspektivnijih juniora na ovim prostorima. Tako, bio sam treći junior na svijetu i već u prvoj godini, dakle kada sam završio juniorski tenis, već u prvoj godini sam sa 1300-1400 ranking došao na 300 do kraja godine. Sljedeću godinu sam završio 180 i već sljedeću godinu sam došao nadomak 100, bio sam 105. Tako da, već ajmo da kažemo u toj, ajmo da kažemo u trećoj godini, ja sam već polako ulazio u plus. Prve dvije godine su bili minus, pogotovo ta prva godina gdje sam igrao samo Futures-e, mada moram da kažem da sam se tada trudio da igram Futures-e. To su najmanji teniski turniri gdje idu Grand Slamovi, Masters i ATP turniri 500, 250, Challengeri i onda Futuresi sa kojima se mora početi. I Futuresa sam čak birao da budu to turniri u nekakvoj okolini na Balkanu, da se što manje putuje, da se što manje novca potroši, a da nešto zaradite. Tako da, srećom, kažem, sam stvarno imao brzo tu tranziciju i nisam to previše osjetio u toj prvoj i drugoj godini i onda već treća godina je krenuo nekako u plusu i eto onda kada sam ušao u top 100 naravno da je bilo sve puno lakše, ali postoji ogroman broj igrača koji nikada nisu bili u top 100, koji nikada neće biti u top 100 i koji jednostavno nikada neće osjetiti šta to znači biti u glavnim turnirima Grand Slamova. Jer tenis danas se nekako najviše svodi na Grand Slamove. Grand Slamovi donose najveći novac i zato kažu u prvih 100 može da zarađuje dobar novac. Vi kada ste u prvih 100 osigurali ste glavne turnire Grand Slama i sa Grand Slamom samo za pojavljivanje dobijate toliku svotu novca da recimo na Challenger turnirima da se probili do prvih 100 ne možete da zaradite taj dio novca ni da osvojite 5-6 Challengera, a sa 5-6 Challengera već dolazite u prvi 100. Tako da ogromna je razlika biti na Challenger turnirima i biti na ATP turnirima i Grand Slamovima. Ti si bio 23. na svijetu. Koliki je to stres i kako ga preživljavaš? Znaš kako, stres uvijek postoji. Bio 150, 100 ili 23. Sada, neki kažu nekako da što ste bolji, sve više je pritiska i stresa i to stvarno jeste istina. Koliko gotovo uživate u tome što ste dobri u nečemu, što su vam nekako... Pretpostavljam da prvi šešir donosi, ne znam, sponzore, dilove... Naravno. Ali kad padneš, sutradan svega toga nema. Jer će doći neko drugi put sa sponzorom... Ali naravno isto tako očekivanja onih koji vas prate i oni koji navijaju za vas su puno veća, samim tim je pritisak veći. To što je Novak prvi, mislite da nema pritisak, ima ogroman pritisak na sve strane. Sada je koliko može ko od igrača da se nosi sa tim pritiskom dobro. I oni koji mogu da iznesu taj pritisak će da budu tu. Ja, nažalost, nisam uspio u nekim situacijama da se oduprem tome i da nekako to stavim sa strane. Jer normalno je da se očekuje uvijek više i više od tebe, ali ne smiješ o tome razmišljati jer jednom kad počneš da razmišljaš, kad se to uvuče u glavu, više ne možeš jednostavno ti 100% da budeš fokusiran, uvijek te neke druge misli odvlače od onog što je bitno. Ti si imao priliku da se družiš i da igraš sa Novakom neke mečeve. Šta njega razlikuje od ostatka sveta, izbliza, pošto mi imamo najviše prilike da ga vidimo na TV-u? Da, ja mislim da... A imao si priliku da se družiš sa nekim drugim velikim teniserima, pa molim ti mi objasnio iz prve ruke. Da. Pa što se tiče, ajmo da krenem na teniskom terenu, odnosno tamo gdje on najbolji, mislim da je to psiha. Da ima nevjerovatno jaku psihu. Mnogi bi rekli, ja pogledaj ono kako se nekada on i polomi reket, on i zna da opcije i sve, ali Nole jednostavno ima tu jaku psihu i koliko god neki misli da se on u tom trenutku iznervira i da to možda njega poremeti, ne. On će nakon toga da bude bolji, on izbaci tu negativnu energiju tako i mislim da je jednostavno psihički po meni puno jači i da je mentalno puno snažniji i od Federera i od Nadala. Mislim da je čak ono koliko god ljudi misli Federer i Nadal mirni, da su ono psihički možda i najjači igrači. Kada u stvari pogledate i mečeve i rezultate nekih najvećih turnira, najbitnijih turnira, pogledate, vidite koliko je zapravo mentalno Novak jak. Drugo, fizički je toliko spreman i toliko dobar da je jednostavno kao zid u tenisu. Loptica teško je napraviti winner protiv njega, teško je doći do laganih poena, tjera vas apsolutno ono da dajete svaki poen 100%, ako vam malo padne on vas pritisne i uzme i ima tu nekako moć da kada mislite da ne igra nešto specijalno, da je i dalje bolji od svih. I to je jednostavno po meni nekako najvjerovatnije. Vi znate kada Nadal ne igra dobro, može da izgubi i dešavalo se da je imao neke krize, ali Nole nekad i kada igra dobro, on i gubi 1-0 setoma, 2-0 setoma i većina u tom trenutku pomisli ok, igrao je loš meč, izgubit će. Ne, on se tu vraćao i postoji masa mečeva u kojima se on vraćao, pa samo ove godine na Roland Garrosu, mislim da je u finalu je gubio 2-0 Cicipasa, od Musetti je gubio 2-0. Masu mečeva ove godine je imao gdje su ljudi mislili da će možda izgubi, a on se vrati još jači i zato je Nole po meni najbolji svih vremena. Molim ti mi reći, čime vas hrane, kako trenirati i od čega ste napravljeni kad možete da igrate 100 mečeva po 3-4 sata, svaki drugi, treći dan? Da, pa jeste... Kako moguće te srce ne izda? Živ si čovjek. Jeste težak sport upravo zbog toga što možete da igrate 3 sata i da igrate sutra opet meč i da opet igrate 3 sata. I naravno, postoji igrači koji će nakon prvog dana da posustanu. Neće se njima ništa desiti, ali će jednostavno u igri on malo da padne sljedeći dan i to će drugi igrač koji je fizički spremniji da iskoristi. Zato kažem, Nole je nevjerovatno fizički spreman, on nakon 5 sati igranja jednog meča, nakon dana pauze oporavi se i sutra opet igra kao nov. Tako da, sigurno... Koliko se razlikuje tvoj život i trening od njegovog ili te neke basic stvari koje teniseri radi? Svaki teniser ima nešto svoje. Svaki teniser ima svoj neki način pripreme za trening, svoju ishranu. Svako ima nešto svoje, ali ishrana mora da bude kvalitetna, suplementacija mora da bude uz sve to. Odmor je jako bitan. Odmor mora da bude onakav kakav treba i mislim da treninzi sada zavise od igrača, da se mora se trenirati puno. Što ste stari, možda ne mora da bude količinski toliko kao što je bilo sa 18, 19, 20 godina, ali mora da bude vrlo intenzivno i vrlo kvalitetno. Šta misliš ti o veganstvu na ovakvom načinu specijalno praćanja? Jesi pobornik toga? Vidim da je postao neki svetski trend. Je to dobro za sportistu koji se toliko fizički troši? Ja iskreno mislim po sebi nekako, mislim da ja ne znam kako bih, ja ne bih mogao. Ja se nekako jako volim meso, tako da ne mogu da kažem uopšte da sam zagovornik toga, ali svako ima svoj izbor i svako radi ono što mu odgovara. Mislim, u suštini Novetu to da ne odgovara, on ne bi bio ovako fizički spreman i ne bi mogao da bude to što jeste. Kažem opet da sam zagovornik, nisam, ali ne možete da kažete ništa nekome ko je uz takvu ishranu, uz takvu prehranu postigao sve te rezultate. Mene ako pitate, mora ishrana da bude jača, kvalitetnija, ali svako, kažem, ima opet nekako svoj izbor i on je taj koji odluči. U čemu je tajna Federerovog igranja u 40-ima? On je dosta stariji od svih vas. Manje više, ja kapiram da si ti trenirao tenis i gledao ga na TV-u. Tako je. A ono, kao uzora, sad imaš toliko da igraš s njim. Tako je. Kako moguće neko igra na tako vrhunskom nivou sa toliko godina? Mislim da je njegov tenis koji je izuzetno nekako, da kažemo, ove pršave, lagan i definitivno tenis koji je najljepši za gledati. I mislim da se niko ni prije njega, teško da će biti poslije njega, da će se roditi neko ko će igrati tako lijep tenis za oko. I zato je možda igrač sa najvećim brojem fanova koji jednostavno vole da ga gledaju, pa čak i sa 40 godina. Igra dosta agresivno, igra raznoliko, lagano se kreće na terenu i mislim da je to i da zbog toga uspijeva i u 40-oj godini da igra. Nažalost, istina je da njegovo tijelo više ne može da izdrži nekoliko turnira zaredom, nekoliko čak mečeva zaredom. Vidio smo ove godine na Roland Garrosu da je prošao 3 kola, do 4. kola je morao da preda jer tijelo ga polako izdaje, što je sasvim normalno u 40-oj godini. Ja vjerujem da on i danas da igra 1 ili 2 meča na turniru, može da odigra na takvom nivou da može da pobjedi bilo koga, ali jednostavno ne može da poveže 3, 4, 5, 6 mečeva kao što je to mogao prije, ali svaka čast na tome što je u 40. godini igra na takvom nivou. Jako je mali broj igrača koji igra iz 38, 39, 40 godina. Ja bih volio da bar pređem 35. u 6. bio bi prezadovoljan sa tim. Recimo, molim te za kraj da napravimo jedno malo poređenje među balkanskim državama i tenisom. Zašto tenis kod nas nije sport broj 1 i zašto nije uvedeno škola kao recimo rukomet u Danskoj, s obzirom da i Hrvatska ima vrhunske tenisere i Srbija i Bosna ima tebe i sigurno još neke klince koji su možda... Pa nažalost... Zašto se kod nas ulažu u neke sportove gdje zapravo nemamo rezultati? Da, pa nažalost to je jednostavno tako, kod nas se ulaže u druge sportove. Ajde... Mislim, u Srbiji vi imate, ove godine ste u jednom trenutku imali 5 igrača u prvih 50. 5 igrača u prvih 50 za zemlju koja ima 8 milijuna stanovnika je nevjerovatan uspjeh. Danska je rukometa napravila brend. Tako je, Bosna i Hercegovina koja ima 4 milijuna stanovnika je u jednom trenutku na ATP turu imala mene u top 100, mene u prvi 30 igrača, Mirzu Bašića koji je bio 70, Tomo Brkić koji je bio 200 i Aldin Šarik koji je bio 250. Danas imamo Nermana Fadića koji je u prvih 300, Mirzu koji je u 250, ja, Tomislav Brkić koji igra dubu, koji je u prvih 50 u dubu. I dalje ne znam i ne mogu da vjerujem da se u tenis ne ulaže malo više, jer mi pravimo rezultate kakve možda se neće u narednih 10, 15, 20 generacija napraviti. Možda nikada, ne znam stvarno, dok smo mi živi. Ja bih volio da imamo 10, 15 juniora za koje možemo da kažemo da će da postanu ATP igrači, ali nažalost ne. Prije nekoliko sedmica sam vidio da imamo jednog dječaka do 16 godina koji je osvojio evropski masters do 16 godina i apsolutno nijedno drugo ime nisam čuo unazad 10, 15, 20 godina. Tako da meni je stvarno žao da Bosna čak i nema toliko, ima talenata, ima, nažalost nemaju jednostavnu priliku da isplivaju i da pokažu ono što mogu. U Srbiji i Hrvatskoj je malo drugačija situacija, malo se više brinu sportske. To novac ili lobby? Mi jedno i drugo, i politika. I politika u koji će sport da ode, u koji klub će da ode, kome će da ode. Sve to puno ima tu lobije politike, nažalost tenis tenis na našim prostorima nije popularan, a meni je to nevjerovatno kada imate samo na prostoru Balkana ne znam koliko igrača koji su osvajali Grand Slamove, najbolji igrača u istoriji tenisa. Srbija imala i Anu Ivanović, i Jelena Janković, i Janka, i Viktora. A ne bilo toliko ni Srpska sveta s ovih prostora. Toliko igrača i igračica Hrvatska, da ne pričamo, Ivaniševića. Ivo Majoli. Tako je, Čilić koji je osvojio također Grand Slam. Stvarno ogroman broj igrača koji... Ali jednostavno mislim da nekako pored nogometa, košarke, tenis ne može da ispliva i dođe na onu popularnost koju definitivno zaslužuje. I na kraju dana sve to što si mi ispričao sad u ovoj emisiji, dođeš kući, otvoriš Instagram i neki tamo balkanjero ti napiše ova je propao, juri ribe po splavovima i ne radi ništa i 58 je na svetu. Sad ti prođe kroz glavu da li? Pa ništa, pa šta, nasmijem se. Zašto bih uopšte davao previše pažnje svemu tome. Stvarno znam često da pročitam poruku i pokažem, čak ono među društvom pokažemo, nasmijemo se, idemo dalje. Jer većina tih ljudi koji komentarišu jednostavno mislim da nisu zadovoljni svojim životima, da nisu previše zaokupirani nekim svojim ličnim stvarima, a previše možda gledaju tuđe stvari, tako da ljudi trebaju da žive svoje živote, trebaju malo manje da žive tuđe živote i svima će nam biti lakše. Damire, mnogo ti hvala što si bio deo meetupa. Pozdravi Barbaru i Luku, pa se nadam da će biti neke prilike da se svi družimo zajedno kad malo jakne klinac. Tako je, kad malo jakne i kad Barbara dođe se. I kad nam korona konačno nestane i dozvoli. Ljudi, ovo je bio još jedan meetup na Hype-u. Moj gost Damir Džumhur je bio ovoga petka. Za 7 dana se vidimo opet u standardnom terminu u 19 sati, to već svi znate, bit će neko drugi preko puta mene. Danas smo imali malo drugačiju emisiju posvećenu sportu jer ja tenis jako volim, a i htio sam da uradim nešto ozbiljnije od onoga što smo navikli da gledamo u ovoj emisiji. Vidimo se za 7 dana. Naravno, ispratite i kad emisija izađe na YouTube, stavite nam like, subscribe na kanal Hype-a i pišite mi u komentarima koga želite da gledate. Ćao, vidimo se.